Dobrodošli u Kuhajmo zajedno. Danas radimo Tod Nam Pla, tajlandske riblje kolačiće. Glavni sastojci za ovaj recept su file bijele ribe, rižino brašno, povrće i čili s morskom soli. Prije svega svo povrće smo očistili i oprali. Mladi luk i mahune smo nasjeckali, a svježe krastavce narezali smo na kockice. Sada u tavu iznad vatre stavimo šećer, šećerne trske, 100% eko proizvod Ekozone. Prelijemo ga octom. I na laganoj vatri sve zajedno kuhamo dok se šećer ne rastopi. Potom ga ostavimo hladiti. Za to vrijeme file bijele ribe narežemo na kockice i narezanu ribu stavimo u sjekač multipraktika. Preko ribe prelijemo riblji umak nam pla. Dodamo kari pastu. Dodamo mladi luk i mahune. Zatim dodamo rižino brašno. Jedno jaje. Čili s morskom soli. Po želji možemo dodati i nasjeckati svježi čili. Također dodamo izmrvljene kikirikije u mužaru. Sve zajedno zatvorimo i izradimo u jednoličnu smjesu. Od dobivene smjese između dlanova sada radimo okruglice. Dlanove prvo malo pobrašnimo rižinim brašnom, da nam se smjesa što manje lijepi za dlanove. Izradimo okruglicu. Malo je spljoštimo. I stavljamo u duboko ulje. Kada su okruglice dobile lijepu, zlatno, žutu boju, vadimo ih na kuhinski papir da im upije višak masnoće. Ugasimo vatru i u zdjeli pripremimo umak. Prvo u zdjelu ulijemo ocat u kojem smo rastopili šećer. Dodamo sjeckani ljubičasti luk. Na kockice narezan svježi krastavac. Također u zdjelu dodamo jednu ljutu čili papričicu koju ćemo prethodno očistiti od koštica jer one su intenzivno ljute i poprečno nasjeckamo. Količinu radi ljutine odaberite sami. Još malo posolimo. Dodamo ekološki uzgojene sjemenke sezama. I umak nam je gotov. Na prikladne tanjure slažemo riblje okruglice Tod Nam Pla. Uz njih poslužimo osvježavajući kiselkasti umak. Sve zajedno ukrasimo sa još malo svježeg korijandera. I uz ovo jelo preporučam čašu bijelog vina graševine. I to je to. Dobar tek!